Ako želite obilje i sreću, napravite ove stvari prije nove godine. Ove tehnike čišćenja će učiniti čudo za vašu ličnu energiju. Osjećat ćete se fantastično i imati fokus na privlačenju onoga što želite. Nered je definitivno najveći feng shui neprijatelj, jer sadrži ustajalu, prljavu i stagnirajuću energiju koja usporava, koči ili u potpunosti blokira protok zdravog čija, a na isti način se odražava i na živote ukućana. Nered može izazvati umor, depresiju, stres, pa čak i bolest ukućana. Održavanje reda omogućava slobodan protok čije energije i osnova je dobrog feng shuija u nekom prostoru. Potrebno je prostor održavati čist i uredan. Nered se može manifestovati na nekoliko nivoa i na svakom od njih potrebno je maksimalno angažovati se s ciljem dovođenja stvari u red kako bi se postigla ukupna čistoća. Feng shui čišćenje možete podijeliti u 4 etape. Prva etapa, uklanjanje fizičkog nereda u okolini. Ako ste sad pomislili šta ja imam s tim, moram vas upozoriti da naša, odnosno vaša odgovornost seže daleko izvan zidova koji omeđuju vaš stambeni prostor. Stoga učinite sve što je u vašoj moći za svoj okoliš. Druga etapa. Uklanjanje fizičkog nereda u vlastitom prostoru. Bacite, poklonite ili prodajte sve ono što niste koristili u posljednjih 6 mjeseci ili godinu, jer vam to zaista i ne treba. Organizujte ormare, police i spremišta. Svaka stvar treba imati svoje mjesto. Znamo da ste ovo čuli već 1000 puta i da je vjerovatno svaka pomisao na veliko čišćenje grozna, ali vjerujte, isplatit će vam se. Prilikom uklanjanja nereda nastojite ne obavljati sve radnje automatski, već uključite i svoju svijest i sva osjetila, te promatrajte kako se osjećate i kroz koja raspoloženja prolazite. Treća etapa. Raščišćavanje emocionalnog nereda, na primjer, neizgovoreni prigovori, neriješeni odnosi, traženje i prebacivanje krivnje kod drugih, emocionalna manipulacija. Jedina osoba koju možete promijeniti samo smo mi sami. Razriješite nesuglasice fokusirajući se na rješenje umjesto na problem. Pronađite kompromise, prihvatite odgovornost za svoja djela i njihove posljedice. Oprostite onima koji vam nešto duguju, ali prvenstveno oprostite sebi. Vratite svoje dugove, pomirite se sa starim prijateljima. Ukoliko imate neraščišćen odnos sa osobom koja više nije među živima, možete im se obratiti mentalno sa izvinjenjem. Isto tako, ukoliko do nekih osoba ne možete doći lično, možete im napisati pismo ili mail u kojem ćete napisati kako se osjećate i šta s njima želite riješiti. Na kraju priče uopšte nije važno hoćete li to pismo poslati ili ne, ali suočavanje s vlastitim emocionalnim neredom izuzetno je važno za dobar feng shui. Čišćenje emocionalnog nereda je vjerovatno najvažniji i najteži korak u procesu čišćenja, ali je istinski i neophodan. Nemoguće je krenuti dalje, jer ukoliko nas hiljade prastarih emocija pritišće i vraća u prošlost. Četvrta etapa. Energetsko čišćenje i energetizacija. Iz mora feng shui savjeta za energetsko čišćenje, evo jedan jednostavan i predivan savjet. Po feng shuiju, kore naranđe su odličan način kako očistiti dom od negativne energije i povratiti harmoniju u njega. Jedino što će vam biti potrebno za ovaj mali ritual čišćenje je 3 svježe naranđe, voda, staklena zdjela i svježe cvijeće.
Postupak je sljedeći. Ogulite naranđu. Uzmite koru, a plodove ostavite za jelo. Podijelite koru svake naranče na 9 komada, stavite ih u zdjelu i prijelite vrućom vodom od 3/4 zdjele. Ponavljajte sljedeću pozitivnu afirmaciju. Sa ovom ceremonijom odlazi negativna energija, a zamjenjuje je pozitivna. Stavite zdjelu na ulaz ukoliko želite očistiti cijeli dom, poprskajte tom vodom cijelu kuću i ponavljajte svoju odabranu mantru i pozitivnu afirmaciju. Prođite kroz sve sektore u domu i ne propustite ni ormare. Vodu i koru bacite, a naranđu možete iskoristiti za jelo. Nakon ovog feng shui čišćenja otvorite prozore i vrata kako bi ispunili dom svježom energijom. Postavite svježe cvijeće u središnji dio svog doma. U narednih 9 dana 3 puta zamijenite cvijeće. Neka to bude svaka 3 dana, a posljednji buket neka ostane sve dok ne uvene.